Petar Krešimir, u narodu prozvan veliki, uspio sam ono čemu su sanjali svi prije mene. Ujedinio sam obale, gradove i otoke i pripojio i kraljevstvo. Jadransko more postalo je naše Dalmatinsko more. Pomagao sam gradovima, podizao crkve i samostan. Pogotovo sam obilno zratom i srenom darivao zadarski samostan Svete Marije, kojem je opatica bila moja sestračina. Šibenik sam utemeljio i još danas ga zovu Krešimirovi grad. Šta sam vam neka faca? Bilo je tu i teških dana. U moje vrijeme dogodio se veliki crkveni raskol, pa sam provodio reforme i tjerao svećenstvo na celibat. Odnosno, zabranjivao sam ženitbu i poticao služenje mise naroda. I u tome sam bio uspješan. Ratovao sam s normarima koji su me, nažalost, od toga blaga uspjeli zarobiti. Tebe zarobili? Je, nažalost. Bilo je to 1974. godine. Od tada mi se gubi svaki kraj. Hvala Bogu, pa poslije njega nije bilo puno zaposlava. Petar Krešimir Čerdote imao je samo svog černu. Braća smo već Pa ga je naslijedio slavonski ban Vitar.